Bilo bi dobro kada bi na današnji dan vam mogao ispričati neku lijepu priču. Uvijek je dobro na početku propovjedi imati neku lijepu priču koja će razgaliti srca slušatelja. A i ne samo u propovjedi, nego i općenito u govorima. Ako želite pridobiti pažnju ljudi koji se nalaze ispred vas, uvijek počnite sa lijepom pričom. To će biti ili duhovita neka anegdota ili nešto slično, ali onda ćete dobiti pažnju slušatelja koji su ispred vas. Tako ću ja sada početi lijepom pričom, ali malo drugačije. Bilo bi dobro kad bi vam mogao reći, kada sam ja bio mali, kada sam išao u školu, jedanput sam vidio psa i mačku kako su se potukli. I u to je došao drugi pas, napao ovog prvog i spasio mačku. I od tada su taj drugi pas i mačka bili najbolji prijatelji do kraja života. I to je lijepa priča. Nije se nikada dogodila, ali bi bila svejedno lijepa priča započeti ovu propovjed i reći kao što se približavamo Božiću koji razgaljuje naša srca kada ćemo se diviti jaslicama i butmastoj bebi Isusu koji se nalazi i volovima i magarčićima, ovčicama koje se nalazi u tim jaslicama. Tako i ova lijepa priča o psu koji je spasio mačku od drugoga psa, nekako također tako lijepa i grije nas iznutra kao što nas iz božićna priča može grijati iznutra. Ali ne mogu to reći danas. Takve priče ne mogu pričati zbog toga jer današnja čitanja nisu takva. Sve oko nas je prepuno blještavila i svijetle se kuglice, imamo i borove, lampice su povješane po rasvjetnim stupovima, po jelkama, po gradu, izlozima, sve nekako blješti i vrijeme darivanja, sve nekako prekrasno, ali današnja čitanja nisu takva, barem na prvi pogled. Izaja govori na početku, doduše na toj nekoj liniji, kaže, vi koji ste sada u problemima, nemojte se bojati, doći će, isklijat će mladica iz panja Išajeva, dakle doći će netko iz Davidova korijena, potomak Davidov, misli se jasno na Isusa, doći će onaj koji će vas spasiti od svih grijeha, koji će učiniti tako da će moći i lav, i janje, i dijete, i zmija, svi će oni moći živjeti zajedno i neće imati nikakvih problema, nikakvih napada, poteškoća u međusobnom suživotu kao ni onaj pas i mačka sa početka priče. Međutim, koliko god da Izaija tako počinje, ali on govori i oštre riječi kada kaže da će šibom riječi svoje će silnika ošinuti i da će dahom iz usta ubiti bezbožnika. Jesu li to riječi kojim se mi trebamo pripravljati na blagdan, na svetkovinu Božića, nego šta da jesu, ali na te riječi nismo navikli. Zbog toga, ali ispred sebe uvijek imamo bebu Isusa i ovčice i volove i magarčiće i pastirčiće i mudrace i nismo navikli na takve riječi, ali to još nije ništa od onoga što je sveti Ivan Krstitelj govorio kasnije. Ali Izaija nas upozorava da koliko god da nas čeka nešto dobro u budućnosti, ako budemo bili na pravome putu, na putu mladice iz panja Išajeva, na Isusovom putu, ako budemo bili na tome putu, onda ćemo baštiniti jednu novu zemlju u kojem će biti i lav, i janje, i dijete, i zmija i neće se napadati i sve će biti prekrasno. Ivan Krstitelj kada počinje svoj javni nastup, počinje na takav način da nema ni dlake na jeziku. On je bio čovjek koji je na prvi pogled, kada se ovako nekako primijeti, bio je divlji. Vidimo ovdje kako je ovdje opisan da je imao odjeću od devine dlake, gruba neka odjeća, više ovako bocka i škripi na tijelu i na koži nego što je udobna. Imao je neki kožni pojas i hranio se skakavcima. Dakle, vidimo jednoga Ivana Krstitelja koji je jedan divlji čovjek i kojeg, da mi slučajno negdje u gradu vidimo takvu neku osobu, zaobišli bi je u širokom luku. Zato je tako nekako izgleda, nije pristupačan. Ali opet vidimo nešto potpuno drugačije ovdje. Vidimo kako su ljudi iz Jeruzalema, iz Judeje, iz okolice, a to je veliko područje, hrlili su k njemu, tom neuglednom divljem čovjeku koji nije imao dlake na jeziku. Zašto su išli toliko kod njega? Čime ih je on privlačio tako? Privlačio ih je, što je rekao,
dođite i priznajte svoje grijehe, krstite se, pokajte se. A ljudi su uvijek htjeli osloboditi se od svojih problema, bilo kojih problema. Uvijek. I kada Izaija piše ovo što smo sad pročitali, doći će vrijeme kada će biti sve dobro, kada će u novoj zemlji neće niko nikoga napadati, sve će biti prekrasno. I čovjek želi tako nešto u svome srcu. Kao recimo kada idemo doktoru i onda znamo da će nam on pomoći, a 2 dana moramo trpiti bolove, jer tek za 2 dana će nas primiti. I onda dođemo kod njega za 2 dana i onda nam nekako bude bolje. I jedva čekamo kada će to doći. I ljudi se žele osloboditi toga. I isto tako se i ljudi žele i ovdje osloboditi grijeha, jer osjećaju teret grijeha na sebi. I onda dolaze Ivanu koji je došao tu za oproštenje grijeha. Da pomogne ljudima da se oslobode tog grijeha koji imaju u sebi, toga tereta koji ih čeka. Isto tako i danas. Ljudi imaju grijeha u sebi, tereta koji ih opterećuju, ali je razlika od današnjeg vremena do onog prije 2000 godina u tome što danas ljudi, iako imaju grijeha u sebi, smatraju da nemaju. Toga je bilo uvijek i prije. Ljudi su se izgovarali, pa nemam ja grijeha, pa nisam ja griješan, uvijek je bilo toga, ali nikada nije toga bilo kao što danas ima. Danas psiholozi i psihijatri će, čast iznimkama, će uvjeriti ljude da ono što čovjek čini pogrešno, što je učinio pogrešno, što je pomislio pogrešno ili je propustio nešto dobro, reći će mu, pa dobro, nisi ti kriv. Imao si teško djetinjstvo, pa naravno da ćeš biti takav. Zašto drugi razmišljaju da ti moraš biti dobar ako si imao teško djetinjstvo, ako su te tlačili, ako imaš kompleks manje vrijednosti, ako imaš manjak samopouzdanja, naravno da ćeš onda i ti biti, imat ćeš u svome ponašanju neke loše obrazce koje ćeš ispoljavati. I onda će takav neki psiholog, psihijatar, koji tako razmišlja, a takvih ima jako puno, doći će i oslobodit će tog čovjeka od krivnje. A kad kažemo osloboditi od krivnja, to ide pod debelim navodnicima, osloboditi od krivnje, jer taj čovjek će svejedno iznutra imati i dalje krivnju koja ga stišće i koja mu ne da mira. Ivan Krstitelj ne želi razmišljati na takav način, nego kaže, dođite k meni i ja ću vas osloboditi. Vidimo kako on nadalje, kada su došli farizeji i saduceji koji nisu imali čisto srce iznutra, pa ih je odmah bez dlake na jeziku prozvao leglo gujinje. Kako je to mogao Ivan Krstitelj mogao tako reći neke riječi? Zbog toga je znao šta se nalazi u njihovom srcu, pa ih je prozvao pravim imenom onako kako je to Isus činio i kasnije u svome javnom djelovanju. A to nije ugodno bilo za čuti. I ko se usudio od ljudi, farizejima i saducejima, reći tako nešto, a to su bili praktički politički vođe, kao kad mi imamo političke vođe ovdje, recimo, u zemlji, i onda mi njima kažemo leglo gujinje, iako možda kad gledamo televiziju pa možda im tako nešto i padne na pamet, ali u javnosti pred njima, ko bi se usudio to reći? Ili ko bi se usudio nekim osobama koje krivo žive reći, ti krivo živiš, to ne valja, to nije dobro. Kao što je Ivan Krstitelj rekao, ne znam baš koliko bi se usudili, ali je potrebno biti glas koji će to govoriti. Potrebno je biti glas koji viče u pustinji, a ovo je današnja pustinja u kojem nema glasa, gdje ako imate neku na stadionu 5000 ljudi i oni skandiraju ili psuju ili viču ili pjevaju neke ružne pjesme, vi kao jedan od tih 5000 ljudi sa lakoćom ćete moći s njima pjevati ružne pjesme i psovati i vikati i derati se na suca, na igrača, na druge neke navijače. Sa lakoćom zbog toga jer 5000 ljudi stoji iza vas i zajedno sa vama to radi. Ali budite vi oni koji će biti jedan glas koji viče u pustinji, koji će reći ne, to nije dobro, to je krivo, to je pokvareno, tako ne smije živjeti. To je teško. I evo, teško je na takav način da Ivana Krstitelja stajalo glave, doslovno ga je stajalo glave, ubili su ga, zatvorili su ga zbog toga što je govorio. Herod ga je dao zatvoriti i na kraju ljubiti zbog toga što je govorio stvari koje nisu njemu pasale, njemu i njegovoj ženi. Ali Ivan Krstitelj je govorio i puno drugih stvari koje nisu mnogima pasali.
I zbog toga je ovo izgubio glavu. A jel se mi usudimo tako nešto reći? Sjećam se primjera gdje jedna vjeroučiteljica prije 7 godina, ili 6 ili 7 godina, završila na sudu. A zamislite zbog čega? Zato jer je rekla da je homoseksualnost bolest. I odmah su se našli neki, tužili su je, završila je na sudu. Na kraju je sud procijenio da je ona imala pravo i stao je na njenu stranu, ali pazite vi to. Ona se usudila reći nešto tako da je homoseksualnost bolest, nevjerojatno, i odmah će se podići neki i reći, pa ona nije normalna, pa što ona to govori, pa neka šuti, nek se zabije u svoju crkvu, neka liže oltare, kad već je na toj razini, neka ne izlazi sa Kristi, neka svoju vjeru drži za sebe, šta ona mora nama govoriti kako mi trebamo živjeti. Zato jer Ivan Krstitelj to govori tako, zato jer to Isus govori tako, zato i ta vjeroučiteljica govori tako i zato i mi moramo govoriti tako. Mi moramo biti glas koji viče u pustinji. U Francuskoj prije, kad je to bilo? Jučer? Prekjučer? Više se ne sjećam. Izglasan je zakon u kojem je protuzakonito govoriti protiv pobačaja. Dakle, ako vi kažete i objavite na internetu da ste vi protiv pobačaja, a da ste za život, doći će vam policija na vrata i platit ćete globu ili ćete ići u zatvor. Zbog toga li ste vi rekli nešto tako nevjerojatno, tako ružno, da jednostavno to se ne može više tolerirati. A vi ste rekli, dijete koje raste ispod majčinog srca neka živi. I zato ćete u zatvor. Hoćete, nije to nikakva priča. Sad je to bilo u parlamentu francuskom prije par dana. U Americi, koja je kao nekakav uzor za sve civilizacijske dosege, a zapravo je potpuno obrnuto, imaju jedan glupi zakon, glupi i ludi u isto vrijeme, u kojem ako se neki muškarac osjeća kao žena, on može slobodno otići u ženski WC, bez problema, i da mu niko ne smije ništa. Ako slučajno neka žena koja je u ženskom WC-u, kada vidi nekog muškarca da ulazi unutra i kaže ti tu ne smiješ biti, izlazi van, tamo je tvoj WC jedna vrata dalje, on ju može tužiti i ona će morati platiti globu od, sad se ne sjećam točno, ali mislim oko $500,000 ili tako nešto. I naravno ako nema, a većinom nema, onda će ili opljeniti kuću ili će strpati u zatvor. Zbog toga li se ona usudila reći nešto tako strašno kao što je upozoriti muškarca da ide u muški WC. Nevjerojatno. Ali to je tako. Glavno da se on osjeća iznutra kao žena, nema veze što izgleda kao muškarac, nema veze. Glavno da se osjeća kao žena i može ući bilo gdje. Treba govoriti protiv takvih stvari, protiv ljudi koji imaju u sebi takve transrodne ideje, koje nisu od Boga. To nema veze s evanđeljem, nema veze sa Bogom. Možda će oni reći, pa ja sam se rodio tako, pa nisam ja to tražio. Toga nema. Ne postoji nikakva genetska predispozicija za tako nešto. Toga nema. Niko se takvim ne rađa, nego se takvim postaje. A čak i ako si takav, i ako se ne možeš boriti protiv toga, ne trebaš to plasirati u javnost. Bori se sam sa sobom, sa svojim problemima iznutra, a nemoj ih još glorificirati kao ja sam transrodna osoba, ja sam homoseksualna osoba, ja sam za pobačaj. Zašto to još onda stavljaš na jednu višu razinu, kao da sad si ti netko i nešto zato što si tako? I znate kad imaju, kako se to kaže, parade ponosa, kad se skupe, ne znam, 1000, 5000, 10 000, ali uglavnom ih nije toliko, osoba koje su homoseksualne orijentacije ili su oni koji ih podržavaju, pa onda hodaju gradom, pa trube, pa mašu zastavama. Zašto to? Zašto se stavlja na jednu tako, komplicirano rečeno, glorificirajuću razinu? Jednostavno, ono što nije od Boga, to ne treba predstavljati kao da je od Boga. Jednostavno ne treba. I mi trebamo biti oni koji će reći to nije dobro, to je krivo. I znate što će se dogoditi onda? Onda ćemo dobiti po prstima zbog toga kako smo se mi usudili tako nešto reći.
I među vama također ima sigurno ovdje nekih koji se ne slažu sa mnom što ovo sada govorim. Možda nekih ima od vas kojima je sad najradije da mu je dosta ove mise na koju su došli, kaže bolje da nisam došao na misu u 9, nego bolje da sam došao na neku drugu misu, ili bolje da uopće nisam došao u crkvu, šta će sad meni soliti pamet tu? I možda neko se od vas justani i ode, ali više ne može slušati tog svećenika koji govori gluposti. Ali ono što ja govorim ovdje je isto ono što Ivan Krstitelj govori. Ono što Ivan Krstitelj govori, ono što Isus govori, i to ono što i crkva govori. I ako mi nećemo govoriti ono što mi govore, što oni govore, a šta ćemo? Riječi Svetog Pavla nam itekako zvone kada kaže jao meni ako je evanđelje ne navještam. Dakle, nema nikakve, kršćanstvo nije religija tolerancije. Ponekad možemo tolerirati i ljude i tako dalje, ali nikad ne možemo tolerirati neke loše ideje, ove koje sam sad nabrojao. Ne možemo tolerirati ni alkohol, ni kladionice, ni možda odlaske u neke krčme gdje ćemo se napiti ili pornografiju na internetu. Ništa se to ne može tolerirati. Ništa od toga i protiv toga treba govoriti. Možda ću ja moći tolerirati i voljeti onoga koji je istospolne orijentacije, onog koji pije, onog koji ide u kladionicu, onog koji gleda pornografiju, onog koji psuje. Možda ću ja njega i voljeti i tolerirati, ali ono što on čini, to nikako. Osim što mi trebamo biti kao Ivan Krstitelj na takvoj razini gdje ćemo opominjati druge više svojim primjerom nego riječima, ali također i riječima, mi trebamo biti i oni koji će poput Ivana Krstitelja ukazivati drugim ljudima na Isusa, na ono koji će doći. Ukazivat ćemo na njega. Gdje će ljudi po nama moći vidjeti tko je taj Isus. Po nama će onda dobiti želju da dođu na misu, da se susretnu sa Isusom u sakramentu svete pričesti, da se susretnu sa Isusom u sakramentu svete ispovjedi. Dobit će želju po nama, zato jer smo mi poput Ivana Krstitelja ne samo kao glas koji viče u pustinji, nego kao i svjetlo svijeta koje osvjetljava drugima samoga Krista. Bićemo oni koji će osvjetljivati samoga Krista i trebamo raditi na tome da budemo doista svjetlo ovoga svijeta koji će drugim ljudima pokazivati gdje se nalazi Isus, ko je On, šta radi. Trebamo biti takvi. Kao što je Ivan Krstitelj ovdje bio takav koji je ukazivao na Krista, tako i mi u našem životu moramo ukazivati na Krista. To nas može koštati. Pokazati Isusa onoj osobi koja Isusa ne želi vidjeti može imati svoje zahtjevne posljedice. Ali da je potrebno jer ko zna koliko ćemo ljudi sa našim takvim stavom i ponašanjem dovesti u raj. Jednom kada dođemo u raj, onda ćemo se, ja se nadam, da ćemo svi doći u raj i daj Bože da se iznenadimo kada dođemo u raj i vidimo ljude tamo za koje smo molili, za koje smo činili žrtve i ti ljudi su u raju baš po tome. Zbog toga što smo mi za njih molili, činili žrtve, pokoru, post, zbog toga što smo mi bili tu za njih, oni su sada u raju. Pa nema veće sreće od te. Zato pokazujmo ljudima put, budimo poput Ivana Krstitelja na svim ovim razinama kojima smo govorili i nemojmo odustajati ako bude teško, ako bude naporno, ako nam se ljudi protive u našim nastojanjima da ih dovedemo u raj. Ljudi će se uvijek protiviti, ali ako je Bog za nas, tko će protiv nas? Amen.